Zahvaljujem gospodine predsjedavajući, gospodine glavni državni odvjetniče, gospodo iz ministarstva. Prije svega bih zahvalila predsjedniku Sabora da je odmah na početku odagnao svaku sumnju vrijedi li poslovnik ovoga Sabora za glavnog državnog odvjetnika ili ne. Ja moram reći da ipak nečuvena vaša izjava, gospodine Turudić, da pravila Sabora za vas ne vrijede. No, to je sada razjašnjeno. Izvješće glavnog državnog odvjetnika za 2022. kao i ovo za 2023. došlo je na raspravu tek skupljanjem potpisa oporbenih zastupnika, mada smo već zašli u posljednji kvartal 2024. I zato ponovno apeliramo da se izvješća glavnog državnog odvjetnika stavljaju na raspravu ažurno po stavljanju na dnevni red, a ne da oporba mora skupljati potpise. Jer ovo izvješće je upućeno u proceduru u svibnju i bilo je vremena da bude već na raspravi. Već se mnogo govorilo o podkapacitiranosti DORH-a, o visokoj dobi dužnosnika, o lošim prostornim i ostalim uvjetima rada, o premalim plaćama, naročito službenika, o premalom sveukupnom financiranju DORH-a. Sve to naravno utječe i na neovisnost DORH-a i poslovanje i rad DORH-a i vi ste, gospodine glavni državni odvjetniče, jasno istaknuli te probleme, no ti problemi bili su prisutni i u izvješćima iz prošle godine, pa se gotovo ništa, zapravo ništa nije niti promijenilo, jer vlada nema očito sluha za te ogromne probleme i time se godinama i oslabljuje DORH. Iz vašeg izvješća za 2024. godinu, za koje se nadamo da će bez razvlačenja i skupljanja potpisa oporbe doći na raspravu neposredno nakon što bude upućen u saborsku proceduru, vidjet ćemo jasno je li konačno došlo do zaokreta u tretmanu DORH-a i svim problemima o kojima se danas puno govorilo. Pozivam i vas, gospodine glavni državni odvjetniče, da iskoristite sve svoje mogućnosti pritisaka da se ti nagomilani problemi počnu doista djelatno i rješavati. U tom kontekstu ponovit ću što sam i danas rekla na odboru. Od svih potrošenih sredstava za rad DORH-a u 2023. godini čak 52,7% je bilo namijenjeno isključivo za troškove međunarodnih arbitraža i sudskih postupaka pred stranim sudovima i drugim međunarodnim tijelima. Pozivamo vladu višekratno da slijedi primjer mnogih država EU i da izađe iz Europske energetske povelje, čime bi se broj arbitraža na koje odlazi ovaj ogroman novac, dakle više od polovice potrošenih sredstava DORH-a. Vi, gospodine Turudić, govorite o opravdanosti ulaganja u arbitraže, to naravno uopće nije sporno, ali ja sam vas pitala hoćete li tražiti povećanje financiranja upravo međunarodnih arbitraža kako bi za funkcioniranje DORH-a ostalo više sredstava od samo 47,3% ukupnih sredstava. Bilo bi naravno neophodno, ponovit ću po ne znam koji put u ime kluba, izaći iz energetske povelje, ali naravno i ozbiljno povećati sredstva upravo za zastupanje u međunarodnim arbitražama. Pozivamo vas da tražite ta dodatna sredstva upravo za te izuzetno skupe postupke i s argumentom koji ste sami iznijeli, da se eventualne dobiti broje u milijardama, ali i s potrebom da za funkcioniranje DORH-a ostane značajno više neophodnog novca. U ovom izvješću, ako nisam nešto propustila, govorila sam o tome i na odboru i ponovno ću, nema ni riječi o radu službe glasnogovornika DORH-a. Upravo izglasavanjem notornog lex AP-a kojim je predviđen kazneni progon za one kojima se dokaže da su odavali informacije iz istraga, važnost uloge glasnogovornika je još naglašenija. I u raspravi o Lex AP-u naglašena je loša komunikacija DORH-a. Govorilo se o neodgovaranju na upite medija i javnosti. Javnost preko medija mora imati mogućnost znati informacije, naročito o predmetima korupcije koje je, složit ćemo se, nadam se, rak rana hrvatskog društva. Za sada, kako stvari stoje, mediji nemaju baš dovoljno informacija, no zato idu informacije
osumnjičenicima. Zato vas pozivamo da osnažite službu glasnogovornika i ažurnije i iscrpnije izvještavate medije, pa tako naravno i cjelokupnu javnost o svim relevantnim predmetima, naravno naročito visoke korupcije. Još jednom ću ponoviti. Vaše višekratno, rezolutno odbijanje da nije bilo nikakvih, to jest da je bilo nekakvih curenja informacija prema osumnjičenicima Šariću i Škoriću. Mene i dalje zanima kako vi možete biti tako rezolutni kad nije bilo interne istrage. A kažete da je neće niti biti, da je vi nećete pokrenuti, vi naprosto tvrdite da toga nije bilo. Ovi izvedi u ova dva slučaja trajali su, kao što znamo, godinama, no ostavke su pale baš prije uhićenja ili hapšenja, kako god želite. Takve ostavke u kontekstu uhićenja ili hapšenja ne mogu biti osobne naravi, ponavljam, i bude opravdano sumnju o dojavi. I opet ću ponoviti svoje pitanje. Zbog čega odbijate internu, naglašavam, internu istragu o curenju informacija prema tim osumnjičenicima kad postoje i indicije i veliki interes javnosti? I zašto mene upućujete da podnesem krivičnu prijavu umjesto da objasnite zašto ne želite provesti internu istragu zbog mogućeg curenja informacija prema osumnjičenicima? Indicija, ponovit ću, ima i previše, ostavke se previše podudaraju s uhićenjima ili hapšenjima i javnost opravdano zahtjeva odgovore. Vi ste došli na mjesto glavnog državnog odvjetnika opterećenim iznošenjem neistina pred saborskim odborom i u medijima, komunikacijom sa osumnjičenicima u najvećim korupcijskim predmetima, vožnjama, evo baš u ovom kvartu, s notornim Mamićem. I stoga smatram da je i u vašem interesu da se provede interna istraga o mogućem curenju informacija prema osumnjičenicima pred hapšenje ili uhićenje, kako vam je draže. U ime istog kluba nastavit će poštovana zastupnica Sandra Benčić. Izvolite. Zahvaljujem. Evo, nakon što smo još jednom uspješno skupili potpise za dizanje izvješća o radu glavnog državnog odvjetnika na dnevni red, imali smo danas prilike i po prvi puta vidjeti gospodina Turudića u toj ulozi i vidjeti na koji način odgovara, odnosno ne odgovara na pitanja. Ja ću samo podcrtati nekoliko stvari koje su se odvijale ove godine i koje su dovele, ja bih rekla, do toga da odnos parlamenta, a svakako onih koji su opozicija i koji su bili opozicija u proteklom sazivu, za prebjege ne govorim, nemaju dobar odnos niti odnos povjerenja prema glavnom državnom odvjetniku. Zašto nemaju? Dakle, radi se o osobi koja je opetovano lagala o svojem odnosu i sa Josipom Rimac, koja je optuženica, dakle, u slučaju koji vode USKOK, odnosno DORH, a on je sad glavni državni odvjetnik, također opetovano je lagao o naravi svog odnosa sa Zdravkom Mamićem i je li se ili nije sastajao s njim, pri čemu je Zdravko Mamić bjegunac od hrvatskog pravosuđa, on je glavni državni odvjetnik od kojeg su slučajevi protiv Zdravka Mamića. Samo da si malo ocrtamo ko je danas ovdje bio. Danas je ovdje bio prijatelj Josipe Rimac, prijatelj Zdravka Mamića, kako je rekao, poznanik samo od još nekih protagonista, nekih bivših slučajeva i optužnica. Kada smo pitali nekoliko konkretnih pitanja oko toga što će gospodin Turudić poduzeti u vezi evidentnog, potpuno jasnog curenja informacija u dva slučaja uhićenja HDZ-ovih dužnosnika, on je rekao da neće poduzeti ništa.
kada smo ga pitali pa kako mu nije jasno da su u oba slučaja date ostavke neposredno prije uhićenja, dakle da su evidentno znali za uhićenja, on je rekao da su njihove ostavke njihova privatna stvar. A ta privatna stvar, to da su se odjednom našli potaknutima da ostave svoje karijere, evo, spremali su se na veliki zaokret u svom životu, puni entuzijazma da uplove u nove vode i onda kvragu, evo ih hapsi. Njemu ta činjenica ne znači ništa u smislu indicija da su možda dobili informacije o uhićenjima. I mene zanima koliko dugo ćemo se mi sad svi praviti u bedasti. Znači, mi bi se svi trebali praviti bedasti i reći da ono što jasno vidimo, ono što jasno čujemo, nije tako, nego je nekakva privatna stvar nekoga. Evo, direktor Hrvatskih cesta je naglo odlučio valjda baviti se s cvjećarstvom, pa je dao ostavku tokom ljeta. Gradonačelnik Otoka je odlučio prestati biti gradonačelnik, odlučio je prestati biti saborski zastupnik, prestati se baviti politikom i ne znam, valjda automehaničarsku radnju otvoriti. To su bile te njihove privatne odluke. I mi bi sad tu trebali stajati i reći da, da, evo, vjerujemo vam, gospodine Turudiću, kad vi kažete da nema razloga da se provede interna istraga. A zašto mislim da je ovo važno? Zato što govori o naravi odnosa i neovisnosti novog glavnog državnog odvjetnika. Zato jer znamo i pratimo već nekoliko godina da jedina stvar koja je ozbiljno uzdrmala Andreja Plenkovića je bilo uhićenje njegovog ministra na dužnosti. Da je otvoreno napao DORH i USKOK tada zbog toga što njega nisu informirali da će mu uhititi ministra. Imao je rantove o tome, kako on o tome jadan ništa nije znao, nije ni trebao znati. I kada to stavimo sve zajedno u kontekst izbora novog glavnog državnog odvjetnika, činjenice da, pazite sad, je glavni državni odvjetnik išao na razgovor kod Plenkovića. Išao je na razgovor kod Plenkovića prije nek smo ga tu izglasali, se sjećate? Po blagoslovanja. I danas sam ga pitala, je li ikada na tom razgovoru ili na bilo kojem drugom razgovoru sa bilo kim iz vladajuće koalicije bilo govora o tome da ono što se od njega traži je da informira izvršnu vlast da li će doći do uhićenja nekoga ko je na dužnosti. Kako bi taj mogao dati ostavku prije? Evo, i glavni državni odvjetnik je danas koji stopa na to rekao ne. Znate kad je još rekao ne? Na nekoliko pitanja da li se sastajao sa Zdravkom Mamićem, isto tako je oštro govorio ne. Na pitanje je li se sastajao i družio sa Josipom Rimac, isto je tako rekao ne. Hoćemo li ovom ne vjerovat? A o tom ne, da li je to istinito ili ne, ovisi ima li glavni državni odvjetnik neovisni položaj ili ga zapravo nema i odgovara u jednom dijelu svog rada Andreju Plenkoviću. I to je samo još jedna ocjena, još jedna stepenica dolje u budućem Justice Scoreboardu o neovisnosti pravosuđa u Republici Hrvatskoj. I svi koji danas kimate glavom ovdje, Turudiću, mada znate ko je pred vama, ćete biti suodgovorni i za taj rezultat. Toliko, hvala. U ime Kluba zastupnika Domovinskog pokreta govorit će poštovani zastupnik Ivica Kukavica.